Ali drugi strani je. Mašu ti da ga njaki, kili ovo. On bo našu engleski prvi. Ko piše engleski kao prvi. Samo da podijeli. Ne znači joj koji se zmi. Neću. Engleski prvi još. Tu ali ime trebam iz mašu ti da ga njaka, ništa čeki. Mašu ti da ga njaka. Znači kod kolu, ili već ne možemo kako imate napisano.